Biti slobodan. Što to znači? Ne pripadati nikome i ničemu. Preuzeti potpunu odgovornost za svoj život. Osvijestiti nesvjesno. Biti prazan od iluzija. Nemam pojma. Ali ovako nekako stabilni stoje moji ideali slobode. Grammy, Oscar, Emmy, Nobel, Porin, Kiklop, zlatni ovaj i onaj, postaju ništa doli šik imena u mom pejzažu. Eksterna verifikacija doživjela je maksimalnu demontažu. Ne nosi više onako paklenu kilažu i ne penje se sa mnom već neko vrijeme na binu života. Slobodna od želje da me se vidi i prepozna. Od htjenja za pljeskom i Bog zna kakvim sve ordenjem. Ne patim za brojanjem osvojenih mjesta i titula. Ne tangira me gungula oko uspjeha što ih postigoh. Pobjegoh od žudnje za počasnim doktoratom. Od preokupacije da fotoaparatom uhvatim svaki nebitno važan moment i učitam ga na mreže. Ne naprežem se od ambicije da sve odradim perfektno. Ne slovi mi ko prije toliko efektno nominacija za životno djelo. Sagorjelo je u meni uvjerenje da vrijedim koliko skupim, koliko imam, koliko kupim ili na račun strpam. Želja za promaknućem eksplodirala je i raspala se u prah. Isprah s rukava intenciju da više ikom išta dokazujem. Nikom čovjek u meni od sad pa nadalje nema potrebu da dokazuje kako je dostojan poštovanja. Sva silovita opravdanja i nastojanje da se svidim, barem svima. Sva glazba mog bića pretrpana bitovima želje za kontrolom. Konačno je prestala svirati. Dezinficiram svoj život od infekcije moranja i trebanja. Za iduća 32 života sam ih naštrebala. Čistim svoje tijelo od krivnje i srama. Ispirem um od anksioznosti zbog sutrašnjega dana u kojem ne znam šta mi slijedi. Nikome ništa ne dugujem. Samo sebi. Slobodna. Ako ti se svidjela moja i Karlina izvedba, daj molim te zaprati Karlu na Instagramu. Molim te zaprati na Superbabekila, hvala. I ovu legendu isto. Znači, odmah svi subscribe sad. Veselimo se tvom komentaru. Zbog sutrašnjega dana. Konačno je prestala svirat. Čistim, dezinficiram. Dezinficiram svoje tijelo. Ne! Dezinficiram svoj život! Sva bit... sorry! Nastojanja i moranja... Nema veze. Slobodna. Kako je vrijedan poštovanja. To je to. Oh shit! Oh no!